Dragi naši gledatelji, u 468. emisiji Školska liga vodimo vas na plažu Preluk u Primorsko-goranskoj županiji, gdje se u organizaciji Triatlon kluba Matulji i Hrvatskog triatlon saveza okupilo 350 triatlonki i triatlonaca na trećem kolu Hrvatske triatlon lige i Alps Adriatic triatlon kupu 2022. Poznata plaža Preluk poznato je kupalište i mnogi od nas sigurno će se sjetiti tih famoznih dana kada se kretalo u pohod na Preluk, uvijek s ljubavlju i radošću na kupanje, druženje, u kupovinu auta, na koncerte, izlazilo u kultni i neponovljivi disco klub Mil de Sorte, ali i na svjetske moto utrke, Opatijska utrka, Okrug Preluk, Nagrada Jadrana, Velika nagrada Jadrana, Velika nagrada Jugoslavije ili jednim imenom poznata motociklistička i automobilistička utrka davno minulih vremena. Motociklističke utrke otišle su u povijest, a triatlon je preuzeo glavno sportsko događanje u ovoj prekrasnoj uvali, na kojoj smo bili i mi. Treće kolo Hrvatske triatlon lige održano je u akvatlonu, super sprint i sprint triatlonu, a paralelno s trećim kolom Hrvatske triatlon lige održan je i Međunarodni Adriatic triatlon kup, na kojem se triatlon klub Matulji pridružio kao jedan od dva predstavnika organizatora utrke u Hrvatskoj u sklopu Međunarodnog saveza Hrvatske, Slovenije, Austrije i Italije. Triop je dugogodišnja tradicija koja je započela 2012. godine kao Riop, prvenstvo Hrvatske u duatlonu, da bi zahvaljujući pokazanom interesu i velikom odazivu natjecatelja prerasla u prepoznatljivu 7. Triop triatlon utrku, koja dobrom organizacijom i ponuđenim sadržajem privlači veliki broj natjecatelja. Vrijedni domaćini i organizatori iz triatlon kluba Matulji priredili su i osigurali dobar provod i zabavu svim triatloncima, kao i svima koji su taj dan odlučili provesti s njima. Možemo slobodno reći da je to bila prava sportska fešta, koju ćemo kao i prethodne pamtiti. Na Preluku, lijepom prirodnom fenomenu, vladalo je sportsko ozračje. Na jednom mjestu nebrojeno mnogo ljudi, od najmanje dječice do onih starijih, a svatko od njih u nekoj svojoj itekako vrijednoj ulozi. Bilo je tu i kupanja i sunčanja, dječje igre i veselja, ali i zavidnih sportskih postignuća. Na, evo, kao što vidite, to je 7. triop, znači 7. godinu za redom organiziramo ovaj super sprint i sprint triatlon Hrvatske triatlon lige od prošle godine, a četvrta nam je Alps Adriatic triatlon kup koji se održava domaćinstva dvije utrke u Hrvatskoj, to smo mi i RAP, a ostale utrke se održavaju u Italiji, Austriji i Sloveniji. Evo, zaista ste se potrudili vi i vaši članovi, odlično ste organizirali kao i svake godine. E pa mi se trudimo da to što koji god dođe na ovu utrku da se zabavi, da djeca upoznaju ovaj sport, znači da roditelji vide da ljepota ovog sporta i draž ovog druženja među nama i tako. Recite nam u kojim kategorijama ste organizirali ovu utrku, cijeli dan se događa. Praktički od jutra, znači imali smo utrke u 7, znači under 7 godina, to su ovi najmlađi koji su imali akvatlon, plivanje 25 metara i trčanje 250 metara, onda u 9 oni su imali duplu distancu, znači trčanje i plivanje, da bi bili poslije kategorije u 13 i sad su u tijeku utrke kadetskog uzrasta. Triatlon klub Matulji, vaš klub na kojem ste vi na čelu, ide velikim koracima naprijed. Osim zaista što organizirate odlično utrke, postižete odlične rezultate kako u Hrvatskoj, tako i vani, pa nas je pohvalite, recite malo još nešto o klubu. Pa klub je praktički izrastao u jednu veliku obitelj, familiju kako bi mi rekli, i stvarno je zadovoljstvo raditi s tim ljudima. Evo, zahvalio bi se i ovim putima svim tim roditeljima, svim tim članovima kluba, trenerima kluba, što tako klub raste i što se stvarno prepoznatljivi smo u lijepoj našoj, evo sad i šire, tako da evo, stvarno sam ponosan na te ljude i zahvaljujem se ovim putem na velikom njihovom srcu. Utrka triatlona je vrlo zahtjevna, kako za natjecatelje, tako i za organizatore,
i zbog zatvaranja ceste i ostalih mjesta za neometano održavanje utrke, moralo se ishoditi posebne dozvole od grada i policije. To je velika organizacija, znate, ta utrka se održava na području dva grada i županijske ceste, tako da sve to dogovori te datume o toj manifestaciji. Znači, o ishodovanju tih dozvola, o zatvaranju ulice, naime, to je jedna... magistralni put rijeka Opatija i sad u ovo vrijeme, ljetno vrijeme, teško je to zatvoriti i ovo, zamolili smo i ljude i preko medija i sve da taj dan ipak izabere neku drugu plažu jer sad je ljeto, sad bi svi htjeli doći na kupanje i onda je teško to ishodovati. Plaža na Preluci, poznata plaža, a još poznatija po moto utrkama koje su nekad bile ovdje. Vi ste sa organizacijom zamijenili te moto utrke, gdje se vi sjećate, jeste bili na tim moto utrke? Da, ja sam bio mali kad je bilo, ja sam bio na utrci 74. kad je to bilo, znači bilo je svjetsko prvenstvo u motociklizmu. Svi klinci iz Matulja i okolice smo dolazili gledati te trkače kao Angel Njeto i Katazumi, Katajama i tako. Ali evo, dio staze smo obnovili putem triatlona, a ostatak za organizirati tu utrku po motociklističkoj stazi, to je veliki, tako da još nemaju gradovi sluha za tako nešto. Što čeka klub u budućem periodu, što je ono što želite izdvojiti, osim ovih natjecanja u Hrvatskoj triatlon ligi, što čeka klub? Pa čeka nas taj Alps Adriatic Triathlon Cup u Sloveniji i u Austriji. Evo, Hrvatska triatlon liga, ali više smo se bazirali ove godine na Hrvatsku triatlon ligu, jer ove situacije koje su bile sa ovom koronom, sve je to nešto malo porometilo. Vani su još slabi odazivi iz Slovenije i iz Austrije pogotovo, ali sve su ljudi došli, zahvalili nam na organizaciji da mogu sudjelovati. Kako je organizirana utrka, saznajte od tehničkog delegata utrke. Pa evo, u biti, ono da se vratimo malo na Trogir i nakon odraženog Trogira u petome mjesecu, ovo je sad jedna malo drugačija funkcija, doduše malo ležernija i opuštenija, ali isto tako izuzetno zahtjevna, zato što je puno natjecanja. Treće kolo je Hrvatske triatlon lige, jutro smo imali akvatlon od onih najmanjih do onih 12 godina, da tako kažem, u akvatlonu najstarijih. Evo, sad je završetak ženskog dijela u super sprint triatlonu, za sada sve prolazi dobro i bez problema na ovoj velike temperature i vrućine, ali evo ipak ovdje malo uz ovo more ima malo zraka, što se kaže, pa se nekako da izdržati. Preluk je već iskusna, provjerena staza od Europskog kupa za kadete koji su neki zaboravili, koji je bio, ja mislim, 2007. i 2008. tako da u biti za sada sve dobro, sve u redu. Evo kažem, super sprint, 375 metara plivanja, 10 km bicikla i 2,5 km trčanja smo muški dio priveli kraju. U tijeku je ženski dio, a poslije toga idemo sa sprint triatlonom za muške i ženske kategorije. Vrhunska organizacija, praktički utrke traju od jutra do navečer, cijeli dan. Tako je, to je ono, ako hoćemo da imamo u pravom smislu da nemamo nekakvih tehničkih problema, to je biti da radi se na tome da se odvoje, da tako kažem, djeca od starijih, ili recimo što je u planu sigurno prijedlog za Hrvatski triatlon savez, a to je da imamo mi ovdje ljudi koji nemaju licence i ovo je Alpe Adria Cup koji bi htjeli nastupiti, tako da u biti treba raditi i na tom dijelu, ali treba isto zadržati tu kvalitetu. Kažem, izuzetno je dobro na natjecanju kad je odmah plivački dio blizu same zone, isto tako kad se može odvojiti biciklistički od trkačeg dijela, tako da u biti tehnički je triatlon svaki zahtjevan gdje bio da bio, ali u biti kad imate ovakve uvjete je onda puno to lakše organizirati i zadržati sve one stvari koje nam trebaju u tehničkom smislu za organizaciju. Gospodin Pavić ističe veliku zainteresiranost mladih za ovaj sport, što je i jedan od prioriteta Hrvatskog triatlon saveza. Ja ću se možda vratiti malo naopako gdje je problem triatlona. Triatlon je krenio obrnutom piramidom. Triatlon su pokrenuli, da tako kažem, veterani i oni stariji. I sad se to pomalo radi na tome da se ta piramida okrene naopako, naopi kako je treba biti u sportu, a to da nam je baza akvatlon, odnosno djeca, da nam je baza super sprint, a ne veteranske staze. I mislim da se to pokazuje i u Trogiru i evo sada ovdje
u Rijeci na Preluci Matuljima, da ta priča ide i da je bilo jutros, vidi, prekrasan start, preko sigurno 50-60 muških isto tako u ženskoj konkurenciji, i da je to ona, da tako kažem, činjenica, ona stvar koja pokazuje da triatlon ima svoje mjesto, da ima svoju budućnost i da to sve moramo graditi na tim mlađim kategorijama, a oni pravi vrhunski rezultati u seniorskoj kategoriji će doći dugotrajnim radom, naporom, trudom, jer samo se tako dolaze do rezultata. Pobjednik u Super Sprint triatlonu u kategoriji kadeta je Neo Čiković iz triatlon kluba Matulji. Plivanje bilo je 375 metara, bilo je dosta teško jer inače ja ne plivam, inače sporije plivam, ali uhvatio sam se na noge prvom plivaču i samo sam za njim išao pa sam dobro isplivao. Na bicikli vozili smo ja i Jan Štefanac zajedno, ali zadnji krug na Nizbrdici me pustio i pustio me na taj zadnji krug, i kad smo krenuli na trčanje sam vidio da su mu noge već raspadnute i onda sam samo malo pojačao trčanje i jednostavno išao. Ajde, pohvali nam se rezultatima još koje si postigao na nekim utrkama, natjecanjima. Ove godine sam na Trogiru, isto na Kupu Hrvatske sam bio drugi, i u Slavonskom Brodu isto tako drugo mjesto. Prošle godine baš nisam bio na Postoljima jer su svi bili starije godište od mene pa nisam imao baš šanse, ali ove godine su svi ti stari otišli pa bolje. Reci nam, kako doživljavaš ti ovu utrku ovdje na domaćem terenu, ovdje na Preluci? Pa najbolj, meni je ovo najbolja utrka jer meni paše da je brdo, jer bolje mi je utrka gdje ima brda nego gdje je ravno, pa mi je ovo jedna od najboljih utrka. Stalni sudionik utrka u organizaciji Hrvatskog triatlon saveza je triatlon klub Maksimir, a trener Toni ističe odlične uvjete i uzornu organizaciju trećeg kola Hrvatske triatlon lige. Natjecanje je još uvijek u tijeku, tako da preostalo je još utrka ženske kadetkinje i seniorska utrka. Trenutno ove utrke koje su se odvile, znači mlađe dobne skupine, jako smo zadovoljni. Već imamo u svakoj kategoriji Postolja. Očekivano, jel, ali radimo, stvarno marljivo radimo i rezultati su tu. Što se tiče organizacije, evo, stvarno od početka Hrvatske triatlon lige, stvarno se vidi da je opet, jel, korak više, od početnog Trogira, pa Slavonski Brod, pa sad evo i ovdje u Preluku, stvarno organizacija ide na bolje. Evo, organizator se potrudio zaista da organizira već niz godina odličnu triatlon utrku ovdje u Preluci. Je, pa meni je stvarno, baš mi je drago, i ono, već napominjemo, stvarno konstantno govorimo kako se triatlon razvija kao sport, kako je sve više članova, i baš ste pitali, mi smo došli opet ovdje sa punim autobusom i stvarno uvijek imamo veliki broj članova i na sve utrke, znači dolazimo punim autobusom. I što očekujete od rezultata danas? Pa očekujemo prvenstveno da sportaši daju svoj maksimum, da odrade sve ono što smo razgovarali, što smo trenirali, a onda ako se sve odradi onako kako smo se dogovorili, rezultat je uvijek. Pobjednica u Super Sprintu bila je Nika Rimaj iz triatlon kluba Petar Zrinski. Ovo mi je treća utrka ovdje u Preluku i zapravo Preluk je bila moja prva triatlonska utrka. Tako da kroz ove trke mogu pratiti svoj napredak. Danas mi je bilo stvarno odlično. Plivanje, ono što je meni još uvijek najveći problem, je i danas bilo odlično. Na biciklu smo radile skupa, uspjeli smo smanjiti razliku između nas i prve grupe, i trčanje je standardno dobro bilo. Kako je prošlo prvo i drugo kolo Hrvatske triatlon lige u Trogiri u Slavonskom Brodu? Na prvom kolu sam bila druga u Trogiru, a u Slavonskom Brodu sam također pobijedila kao i danas. Evo, danas je bilo dosta natjecatelja, vruće, pogotovo na trčanju i bicikliranju. Kako si ti doživjela ovo? Istina, bilo je jako vruće, ali prijatelji iz triatlon kluba Matulji super paze na to da nas hlade tijekom utrke. Imamo tuš, imamo puno malih pomagača koji nam dodaju vodu na biciklu, a tu nam nemaju baš kako pomoć. Imamo svoju okrijepu i
što brže vozimo, to nam je manje vruće. E sad malo gledateljima da objasnimo kako koristite tuš na stazi. Pa stave tuš na trčanje i onda mi protrčimo kroz tuš i to nas hladi. Evo, uz veliki tvoj trud i zalaganje, naravno da su tu bitni treneri u klubu. Očigledno da imate dobre trenere kad su tako odlični rezultati. Imamo u klubu super trenere, ja bih izdvojila svog trenera Ivana Ivezića koji stvarno odlično tempira treninge, odlično tempira pripreme za trku, prati svaki naš rezultat i točno zna kako će svaka trka proći. I nemam ništa drugo nam ne preostaje nego slijediti njegov plan i vjerovati njemu jer on najbolje zna. Mika, za što je sljedeće? Za što se pripremamo za sljedeći nastup? Sljedeći nastup što se tiče prvenstva Hrvatske je prvenstvo Hrvatske u akvatlonu. To meni baš i ne leži, ali sve treba probati i kroz trke ću steći još neko bolje iskustvo, a i napredovat. I još ima tu svakakvih nekakvih promo trka. Sljedeća trka je u Imotskom, zato tu kažu da je najteža sprint triatlon utrka u Hrvatskoj jer je tranzicija duga 1 km i sve je uzbrdo. Kao i na svakom natjecanju u organizaciji Hrvatskog triatlon saveza, tako i u Preluki, bio je i izbornik Hrvatske triatlon reprezentacije, koji nam je dao najnovije informacije o reprezentaciji. Pa evo, što se tiče triatlona na državnom nivou, danas smo ovdje u Preluku. Odlična organizacija, odlično vrijeme, odlične utrke za sada. Ostala nam je još jedna. Odlični nastup i naših sportaša. Svi naši najbolji sportaši su ovdje prisutni. U iznimci naša dva seniora, seniora i seniorke. Tako da, dobro utrkivanje, očekujemo zadnju utrku također da poprati tako. Pa nam recite malo u zadnje vrijeme što se dogodilo, završena je sezona što se tiče reprezentacije. Prvi dio sezone je završen, što se tiče reprezentacije, međunarodne utrke su, ajmo reći, sad smo povukli neku crtu, završila sa juniorskim europskim prvenstvom i sa europskim juniorskim kupom za seniore u Poljskoj. U prvom dijelu sezone imamo sada evo, 5 juniora sa europskim bodovima i seniora i seniorku, ukupno znači 7 sportaša sa bodovima, što možemo stvarno reći da je jedan korak naprijed u odnosu na prošlu godinu. Evo, svjetla je budućnost, po tome je svjetla budućnost u reprezentaciji. Pa ja se nadam da da, osim toga kad smo već kod budućnosti, u zadnje vrijeme radimo dosta na tom youth programu, na tim mladima. Također bili smo sa jednom selekcijom izlučnom na međunarodnoj utrci u Kopru, gdje smo ostvarili stvarno dobre rezultate. Također danas ova utrka je izlučna za austrijsko prvenstvo gdje ćemo ići, tako da budućnost je svijetla. Na utrci u Preluki nastupilo je niz naših najboljih triatlonaca, a među njima izbornik ističe Gabriela Barca, koji konstantno pokazuje odličnu formu i niže pobjedu za pobjedom. Danas su bili stvarno, evo, osim što sam rekao, seniora Jakupa Butorinija i Ivane Granoše, ovdje su svi naši najbolji sportaši, svi nastupaju i Gabriel, evo, ovo je treća pobjeda za redom na Lizi, što je odlično, to jest druga pobjeda za redom, da. Rekli ste, prvi dio je završio, što se tiče reprezentacije, kad nastupa, odnosno kad se nastavlja drugi dio i kako? Prva stvar, sad treba podvući crtu, treba odlučiti određene stvari. Drugi dio je u polovicom 8. mjeseca. Polovicom 8. mjeseca i neki pik je 9. mjesec, gdje imamo i balkansko prvenstvo, još europskih juniorskih kupova i onda imamo na kraju i europsko prvenstvo do 17 godina. Stalno ste prisutni na triatlonom utrkama, zaista klubovi se trude organizirati zaista utrke na visokom nivou kao ovdje triatlon klub Matulja. Da, što se tiče Matulja, nemamo drugo što reći nego samo riječi hvale. Navikli smo na dobru organizaciju i ove godine su to isporučili. Triatlon klub Rival prvi je riječki triatlon klub i jedan od prvih u zemlji. Od osnivanja kluba do danas, triatlon klub Rival je organizator i suorganizator niza natjecanja. Klub okuplja članove svih dobnih uzrasta, od početnika do veterana. Impresije s utrke u Preluki iznio nam je predsjednik kluba. Sjajna utrka, sjajna atmosfera, sjajan rezultat, sveukupno i za dečke, ali nadamo se, evo, dok upravo sada pričamo, da će naša Aurora kao juniorka isto osvojiti jedno od vodećih mjesta. Evo, vaš klub je prisutan na svim utrkama u organizaciji Hrvatskog triatlon saveza, a i šire i više. Pa nam recite malo nešto o vašem klubu.
klub je, i odnosno njegovi takmičari su aktivni kako u Hrvatskoj triatlon ligi, tako i na utrkama Europskog kupa. Tako su već ove godine i Gabriel, evo koji se spomenuli, Barac, završio nekoliko utrka Europskog kupa u Turskoj i u Austriji. Sami šovitim rezultatima, u Turskoj je bio jako dobar sedmi, jedan od najboljih rezultata, čini mi se, ove godine u Hrvatskoj triatlon reprezentaciji. Aurora je bila u Kopru na pokalu za triatlon Istre i tamo je također zabilježila jako dobar rezultat. U planu su nam i druge utrke u Europskom kupu do kraja ove godine, na koje će ići i Gabriel, a nadamo se i Aurora i neki drugi naši takmičari, kao i neke druge utrke, takozvane Ironman i polu Ironman dužine za nas seniore. Evo, uskoro slavite 20 godina od postojanja, veliki vaš jubilej. U par rečenica nam recite sve ono što je bitno u tih 20 godina. Da se onako tjetički izrazim, kao Feniks, imali smo jako dobra razdoblja, onda jako loša razdoblja i sada ponovo idemo u jedan uspon u klubu sa rezultatima i sa članstvom. Jedan smo od najstarijih članova na hrvatskoj triatlon sceni i s obzirom na broj članova jedan od najuspješnijih. Osim sudjelovanja na triatlon natjecanjima u Hrvatskoj i drugim državama, članovi triatlon kluba Rival organiziraju utrke i u Rijeci. A koja je sljedeća? Kandidirat ćemo se za utrku prvenstva Hrvatske u Super Sprint triatlonu u dogovoru sa Hrvatskim triatlon savezom, koja bi se mogla održati u rujnu ove godine. Pa ćemo i na taj način obilježiti obljetnicu postojanja kluba. A imamo i planove za organizaciju utrke Hrvatske triatlon lige u suradnji sa gradom Rijekom u nadolazećim godinama. Evo, imate vrhunske i odlične rezultate, ali ne možete se pohvaliti uvjetima. Da, tako je. Klub aktivno radi na pronalaženju prostora u gradu Rijeci za naše članstvo, kako bismo mogli okupiti naše sportaše i kako bi mogli trenažni proces dodatno poboljšati i imati mjesto koje bismo mogli nazvati svojima za sastajanje, za članove, za treninge i vjerujem da ćemo zajedno sa Rijeka sportom i sa gradom Rijekom riješiti to pitanje. Evo, što bi možda izdvojili za vaš klub, što je karakteristično, možda nešto različito od ostalih klubova, što bi željeli istaknuti, što vi kao trener doživljavate u vašem klubu, roditelji, djeca, to nešto recite što je karakteristično za vaš klub? Mi smo mali klub, mi smo jedan obiteljski klub i klub u kojemu se djeca dobro zabavljaju, ja bih tako rekao. I onda bih pozvao sve Riječane i Riječanke koje žele svoju djecu naučiti baznim sportovima, trčanju, plivanju, biciklizmu, da nas potraže, da nam se jave, da nam se pridruže. Jer ja mislim, za djecu, bez obzira na godine i za razvoj, nema bolje od sporta. Evo i za kraj, triatlon klub Matulji, njihovi članovi su zaista potrudili organizirati jednu vrhunsku utrku ovdje na predivnom mjestu. Kako ste vi i vaši članovi doživjeli ovu utrku? Mi smo presretni, s obzirom da nemamo još uvijek našu vlastitu utrku, doživljavamo ovo kao domaći teren i s obzirom koliko nas je malo i u triatlon klubu Rivalu, triatlon klubu Matulji, to je jedan bratski odnos i uživamo u ovome na najveći mogući način. Osjećamo se kao domaćini i zahvalni smo triatlon klubu Matuljima na ovoj prekrasnoj utrci, prekrasnoj atmosferi. Pobjednik u super sprintu u muškoj kategoriji bio je Gabriel Barac. Nakon ponešto lošijeg starta uspio sam se dobro izboriti za poziciju na plivanju. Isplivao sam sa prvom grupom, zatim slijedio bicikl. Ova staza tu je karakteristična po tim uzbrdicama, što meni odgovara, tako da dobro sam odradio biciklizam i na trčanju sam onda uspio doći prvi. Evo, pokazujete konstantnu formu. U Trogiru bi također bilo vjerojatno odlično, ali tamo se dogodio jedan pad koji vas je malo zaustavio. Je, nažalost, nezgoda nakon silaska sa segmenta biciklizma. Zapeo sam za biciklu i pao sam, međutim nije mi bilo ništa. Nažalost, to je bilo dovoljno da se napravi velika razlika, tako da nisam uspio sustići, došao sam treći svejedno. Evo, danas u trećoj fazi triatlona u trčanju ste ušli kao drugi i odmah ste prestigli svog protivnika. Da, tako je. Odmah sam krenuo vrlo jak tempo.
zadržao sam taj tempo do kraja, nije bilo problema kasnije. Kako ste doživjeli utrku u Slavonskom Brodu, s obzirom da tamo nije bilo more, jezero, nego bazen? Da, isto jedna veoma posebna utrka. Mi zapravo treniramo većinu u bazenu, stoga je to nama poznatiji teritorij nego more. Tako da sam se isto dobro snašao tamo. Isplivao sa prvom grupom i završio prvi. Odlično ste u formi, to dokazujete iz utrke u utrku. Naravno imate kvalitetu, trenirate, ali očigledno da imate i dobre trenere, dobrog trenera. Je, jasno, moram se zahvaliti klubu, stvarno dobro radimo, moram se zahvaliti roditeljima, odlični su treninzi, moram se zahvaliti treneru, tako da sve funkcionira super, dobro ide. Za tako veliki nivo na kojem ste vi, treba puno odricanja, koliko se odričete? Pa je, treba trenirati svakodnevno, dva puta na dan, kroz tjedan, svih sedam dana. Miješaju se razne discipline, nije to samo jedna disciplina. Nekada spajamo discipline, tako da obuhvatimo se. Zahvaljujemo vrijednim organizatorima, članovima Triatlon kluba Matulji, svim volonterima i sudionicima ovog veličanstvenog sportskog skupa na uloženom trudu i odličnoj organizaciji. Završila je još jedna emisija Školska liga. Gledajte nas i sljedeći tjedan kad vam donosimo sportsku priču iz Rijeke o uzornom i poznatom triatlon klubu Rival. A do tada i našeg zajedničkog ponovnog druženja, pozdrav od ekipe emisije Školska liga.